Učitelju, tko može biti kralj? Pitahu učenici, vidjevši u daljini kraljevsku povorku kako prolazi ravnicom, a dok su s učiteljem odmarali u hladu velikoga hrasta, jer je sunce bilo visoko na nebu i jako je ugrijalo. Svaki svijet ima svojega kralja, koga krase kraljevske osobine i po kojima se prepoznaje kao kralj, odgovori im učitelj. No učenicima nije bilo jasno što to učitelj govori, pa im on zato nastavio objašnjavati stojeći, dok su oni posjedali uz deblo i pažljivo slušali. Dijamant je kralj minerala, zato što je za sve druge minerale nesalomljiv. Istovremeno, on lomi svjetlost na način da daje više svjetlosti iz sebe nego što uzima u sebe. Lotos je kralj biljaka, zato što mu korijen nije u zemlji nego u vodi, te je labavo vezan za zemlju, za ovaj svijet, a cijeli je okrenut prema stvoritelju. Lav je kralj životinja, zato što lavice rade za njega, reče učitelj te ih upita. Znate li da su minerali, biljke i životinje svjetovi za sebe? Znamo, odvrate učenici. A znate li da oni stalno, svi oni, svaki čas, bez prestanka, veličaju stvoritelja? Pita ih učitelj dalje. Znamo, opet odgovore učenici. Da, znate, ali ne spoznajete tu činjenicu. Kako da to spoznamo, učitelju? Reci nam. Povežite se s njima, tako da im u svemu nazivate mir Božiji. Vječni pozdrav svih poslanika. Nazivajte im. Neka je Božji mir i spas na vas. Objasni im učitelj, lagano raširivši ruke, kao da želi obuhvatiti i ukazati na sve minerale, biljke i životinje uokolo njih, te nastavi. Svaki put kad vidite kamen, travku, životinju, trebate razvijati svijest o tome da to upravo slavi stvoritelja na svoj način. Dakle, gledati sve tim očima i kada si sam, govoriti im mir na glas ili u sebi. Nazivajte im mir u svemu, baš u svemu i vidjet ćete, nakon izvjesnog vremena, kada razvijete svijest da to nešto slavi Gospodara, da će vam to, kamen, biljka, životinja, odgovoriti na taj pozdrav. I onda više nikada nećete bez razloga otkinuti travku, cvijet, list, jer ih nećete htjeti prekidati u njihovom stalnom veličanju onoga koji ih je sve stvorio, po kojemu sve opstoji i kojemu će se sve vratiti. Ali to nije ništa čudno, ne zaustavljajte se tu, samo idite dalje, jer je to put ka Bogu. Ne čudite se kad vam se to desi. Znajte dobro da su neki ljudi ostvarili kontakt samo s biljkama i postali su majstorski travari, jer su im biljke same govorile za što su lijek. Ne zaustavljajte se tu, idite dalje, budite u trajnom pokretu poput žive vode koja teče s izvora. A što je s vodom, učitelju? I voda je stvorenje koje slavi stalno Gospodara. Voda čuje i ima pamćenje, pa priđite vodi s tom spoznajom. Znate li što voda uvijek izgovara? Sva voda na svijetu. Što izgovara? Upita ih opet učitelj, ali i odmah nastavi, jer njihovom šutnjom učitelj vidje da nisu znali odgovora. Voda od svog stvaranja slavi stvoritelja riječima o živi. To je hvala vode koja je neprestana. Učitelju, nije li Isus tim riječima oživljavao mrtve? Pitaju opet učenici. Da, upravo tim riječima su mrtvi oživljavani. Pa što mislite da je onda voda života nego te riječi? Zato i vi, kao voda, dozivajte i slavite živog. Tim putom krenite prema stvoritelju, dio po dio, etapu po etapu puta. Minerali, biljke, životinje, voda, to su samo dijelovi, etape putovanja. Ali kad se ti pojedini dijelovi otvore, nema zadržavanja, ide se dalje, jer sve je u kretanju, objasni im učitelj. Učitelju, zaboravili smo na čovjeka. Što je s čovjekom? Tko je kralj među ljudima?
Jer ima toliko kraljeva. Koji je pravi? Kako možemo znati? Zapitaju učenici. Čovjek je kralj svijeta, zato što je dah stvoritelja stavljen u njega. Svaki čovjek je stvoren kao kralj. Čovjek je, po svom nebeskom ocu, aristokrat cijelog univerzuma i zato sva mržnja otpalih ide prema čovjeku i da ga se navede da se sam odrekne svog kraljevskog statusa, da odbaci svoje kraljevske atribute, reče učitelj i nastavi. A kralj ljudi je onaj koji na sebi ima krunu lava, lotosa i dijamanta, te je opran vodom tako da nema nečistoće po sebi. To je onaj za kojeg će lavica raditi, onaj koji nije navezan za ovaj svijet i okrenut je samo stvoritelju, onaj čija je vjera razvidna i nesalomljiva, čija vjera više isjava prema van nego što u sebe prima vjere od drugih ljudi, te je to onaj koji poput vode doziva i slavi živog. Vjetar je tada zapuhao i olakšao vrućinu. Bio je to znak da mogu nastaviti dalje,